ledenu doba ljubavi u njemu boravi. Nekako kao u živom pjesku zaglavljen pa izgubljen nakon njenog odlaska ono do bola obezglavljen. U samom sebi potpuno izgubljen, nekako zapečaćen. Kompas izgubio, a pamet čini mu se od onda ispraznio. Baš je oguglao. Ništa ga više ne izluđuje i nigdje ne putuje. Još više u pjesak praznine zaglavljuje kao da lagano umire. Bukvalno se, eto, prepustio u sebe, baš potpuno uvukao. Promatra kako užurbane duše kao da žure i pognute prolaze. Ništa više ne veže ga, sa smisao života se nekako baš izgubio. Život je stih i prepustio, neka se dešava kao nabujala poplava. U njemu praznina samoćom se popunjava i svakim danom otkida. Nic zna više uopće kako izgleda, jer u ogledalo ne pogledava. Koja korist bi bila i da pogleda, kada njoj ono više ne pripada. Nema je da grli ga, da tepa mu, da ljubav beskrajnu joj uzvraća. Sve nekako bezosjećanje je otupilo, u živom pjesku tuge zaglavilo. Čak i kad bi pored njega naišla, ne zna da li bi ga probudila. Led oko njega se stvorio, bukvalno je zaboravio kako bi opet volio. I da ga poljubi, teško da bi uspjela da ga iz ledenog stanja probudi. A do jučer sve mu je značila, samo ona ga je voljeti nekako uspjevala. A sada, kao da nema tlo pod nogama, pa hoda usamljenim oblacima. Sumrak, suton, jutro, noć, za njega su isti postali, ne primjećuje razliku. Svaki dan otaljigava, bespućem usamljeno odluta i vrijeme ne primjećiva. Zaspe gdje legne i ako uspije, na koji trenutak se u bunilu probudi i opet pogled negdje zaladi, u sebi sam se zagubi i ledenički ušuti. Rijetko sa kime popriča ili koju riječ prozbori, sve se od ljudi prikriva. Ne želi svoje stanje nemilosrne praznine i tuge da razmjenjiva. I da krvari, teško da bi primijetio, trena niti bilo tračak ne bi baš osjetio. Toliko se sve oko njega i u njemu zaledilo, nekako u prazan život ubacilo. Ne želi nikome da se obraća, želi bukvalno od sviju da se prikriva. A svi zato jer njenu ljubav je izgubio, što ga je iznenada napustilo. Niti jednu riječ, niti jedno objašnjenje nije dati, barem pokušala. I onako iz navike u parku kada oči zatvori, kao da nje lik primijeti. Ali slika je sve manje i manje jasnija, nekako sve više je u maglama. Čuje onaj njen osmijeh zarazni, to se baš nekako teško zaboravi. Čak se više i ne prisjeća divlje vatre sa njenih mekanih usana. Svakim danom nekako mu je stranac postajala i lik je gubila. A života štitova je odavno spustio i zubu vremena se prepustio. Jedino što se svaki dan parem u rijeci hladnom vodom okupa. Valjda tako i to jedno zdravlje nekako na granici trpljenja održava. Pričaju da se o njemu raspitiva, kada bi mogla, sve bi na staro vratila. Izgleda da kasno je. U njemu više niti iskre vatre ljubavi ne postoji. Makoliko da bi se ona trudila, teško
da bi ledenice te tuge otopilo. Bolje je neka svoj život bez njega nastavi, u njemu samo tuga i bol boravi. Oči mu zapekle, otkazuje sjećanje, apetit napustio i život na kraju umorio. Ledeno doba ljubavi u njemu boravi. Sve su staze i puteve prekrili smetovi. Zaborav je svoje nabacio krakove, otkazuje mu sjećanje. Tamo nema je. Korak mu sporio, u sebi je davno smisao života izgubio, jedva preživljava. Svaki dan propušta i nekako niti sam ne zna kako sve to bjednički odaljekava. Toni Ljubiša Božić, Bugojno, 19.12.2019.